ずるだな。ダメよね、まさかな。今ロンドン。Metač. Evo, sam ti vakti. Hop. Bravo. Jel već opustit ćemo li saka? Da, da. Sam trim se tako. Tako, tako da. I odmah spustiti. Ovo, bravo. Eš. Super. To je to. Borio se ko pravi, jel da? Je. To su krasni šarani, to su 4 tone, 4 tone tih šarana je baš ljuskaša i ovih, baš nešto kao oni dunavski, kako se kaže, divljaka. Da, divljaka, da. Iz Podunaga dole. I njih smo jedne godine, samo njih smo bacili 4 tone, tako da će jednog dana za koju godinu biti jako lijepi primjerci tog šarana. Bio kratak presjek kroz englesku literaturu. Nažalost, kod nas nema toliko knjiga. Jedine knjige koje su napisane na hrvatskom ribolovu šarana su moderni šaranski ribolov i osnove šaranskog ribolova. Ja bih prvo nešto rekao o knjizi osnove šaranskog ribolova. To je jedan priručnik, ribolovni priručnik, u kojem je sažeto neko moje 20-godišnje iskustvo. Znači, tu možete naći sve o tome, o šaranom amuru općenito, znači o biologiji šarana. Zašto je to važno? Pa da bi lovili šarana, da ponudili pravi mamac, morate znati što inače on jede. Morate znati kako se inače ponaša i morate znati zbog čega on se u nekim situacijama ponaša na određeni način. Upravo tim o ponašanju njegove prirodne sredine, prirodnih mamaca, mjesta na koje dolazi i način na koji se hrane, vi mu možete prići, prilagoditi svoje mamce, svoj pribor i uloviti ga. Druga stvar koja je važna, koja ona piše, je pronalaženje riba. Da bi ribu ulovili, prvo morate znati u kojoj vodi živi, gdje je ulovit. Onda morate znati na koje mjesto se postaviti. A kad dođete na mjesto, morate znati točno na to mjesto, kuda zabaciti, gdje je hraniti, na koji to način izvesti. O tome vam znači piše to jedno cijelo poglavlje. Sljedeća stvar je šaranski pribor. Danas bez pribora vrlo teško možete uloviti šarane. Šarani u Hrvatskoj su prešli 30 kg, a riba od 30 kg sa lošim priborom je gotovo nemoguće uloviti. Znači, ja ne govorim unutra da trebate imati najbolje pribor, ali morate imati jedan solidan pribor s kojim ćete ribu doskočiti. Znači, kad ju lovite, da ju ne da ju nakazite, da vam pobjegne, da potrga, nego da je na normalan način lovite, poslikate i pustite. Sljedeća stvar koju je knjiga piše su taktike ribolova. Taktike su jedno vrlo široko poglavlje, evo, samo knjiga od Simona je samo cijela o taktikama. A o taktikama morate znati najosnovnije. Morate znati koji sistem uzeti, koliko hraniti, gdje hraniti, da li prihranjivati, da li ne, da li u koje doba, znači koju taktiku prilagoditi vodi. Poznato je da svaka sezona ribolovna ima određenu taktiku. Znači u proljeće kad je hladna voda, kad riba još praktički ne prima, treba možda uzeti jedan mamac. Kada je jesen, kad riba masovno prima, treba puno hraniti, treba opet na drugi mamac loviti. U zimi, pred kraj, znači nakon jeseni i opet drugi, a u samo ljeto kad je vruće opet treba, znači mora se prilagoditi pa smanjiti masu hrane, ali pojačati recimo pelete. Znači to su stvari. Samo izbor samog mamca. Kako napraviti mamac? Od čega se sastoji mamac? Koje su arome? Kako napraviti dip? To su sve praktički jedne velike kompleksi
ribolovnog znanja kojeg trebate složiti kao jedan segment u jedan mozaik da bi lovili ribu. Primjerice, samo izrada mamaca je danas obsesija mnogih hrvatskih ribolovaca. Svi žele znati sve o sastojcima, sve o aromama, sve, ne znam, o vrsti bojli. A da bi to saznali, znači, trebate jedno vrijeme malo uložiti u svoje znanje, istraživati, čitati, naučiti. Mislim, postoji na internetu informacija, ali informacija bi trebala biti provjerena. Da ju provjerite, morate, znači, u ribolovu dokazati. U ovoj knjizi je sve proteklo iz ribolova. Sljedeća stvar su ribolovni trikovi. Ribolovni trikovi su jedna cijela serija smicalica preko koje će ribolovci pokušaju uloviti šarana. Znači, šarana uloviti je na nekoj nevenoj vodi gdje nikad nije vidio mamce relativno lako. Znači, prvo ga treba naći. Ali na vodama gdje šarani često se love, nije jednostavno. Onda postoji jedan poglavlje o sezoni ribolova. Sezona ribolova vam je na neki način vezana sa sezonama života šarana. Što šaran, u kojem dijelu sezone radi, morate znati njegovu biologiju. Šaran je znači riba koja tokom zime, ovisno o njenoj jačini, ako je jača, znači možda hibernira ako je led, ako ne, možda se hrani smanjeno. Proljeće se priprema za mrijest, mrijesti se ili simulira mrijest, dolazi ljeto, u ljeti ima svoje navike, znači dolazi jesen, onda opet ima svoje navike, odrazi na neka određena mjesta i opet priprema se za zimu kad pojačava se hrani, ali to opet sve da bi dobro znali, ovisi o određenoj vodi. Na rijekama je jedna priča, na jezerima je druga priča, makar je ista riba, nije i potpuno jednako. Onda imate ribička fotografija. Fotografirati ribu je u biti jednostavno, ali i nije. Kad malo pogledate oko sebe i pogledate u našim ribičkim časopisima, još uvijek nakon svega ovoga, vidjet ćete masa riba koje stoje ovako, od traga su vam WC školjke, od traga su ograde, od traga su automobili. A da bi riba bila lijepa, slika bila lijepa, morate imati znači ribu i morate imati neku pozadinu. Morate znati da riba bude živa, neoštećena, da joj ne odrežete glavu, da joj ne odrežete rep, da joj odrežete ribiću glavu i da joj ne povećavate do nekakvih bolesnih dimenzija i da joj ne uvačite u trbuh. Znači, jedan normalan položaj, da se vide ruke, da se vide prsti, da se vidi cijela riba i glava ribolovca. Dalje, postoji ponašanje sa ribom. Da bi velike ribe ostale žive i zdrave, kako ih svi želimo, morate znati s njima se ponašati. Znači, kad ulovite ju, već morate znati što ćete unaprijed napraviti. Morate znati da imate veliki jastuk za otaklavanje ribe, da imate podmetač koji je velik, koji je bez čvorova, koji ribu ne oštećuje kožu i sluz. Morate znati da ribu što manje držite vani i da je nakon slikanja odmah vratite. Znači, to je jedna cijela procedura koju prije uopće šta krenete u ribolov, ako ne znate, bolje ne idete ni u ribolov. I još na kraju ima znači jedna priča o ribolovoj skupe. Znači, jedna knjiga koja vam bar malo ne predočava pravog ribolova, živog ribolova, po meni nije dobra. Zbog toga sam upravo nakon ovom drugom izdanju ove knjige ubacio jednu priču koja znači me vraća unatrag možda 10-11 godina kad sam lovio na kupi, kad sam lovio svog možda najdražu šaru. Thank you.